U desnom dijelu zaslona vidimo proceduru, tu sunce, koja ima zadaću nacrtati što vjernije sunce u sredini zaslona. Kao što vidimo, u toj proceduri se nalazi jedna repeat linija. Međutim, prije nego što objasnimo kako funkcionira procedura, moramo popričati o bojama i kako se te boje mogu namještati u FMS logo sučelju. Kao što vidimo, u izborniku imamo set ili namjesti koji ima nekoliko mogućnosti. Vidimo da je kod screen color ili kod boje zaslona su tri točkice kao i kod ostalih komandi. Što to znači? Tri točkice označavaju da će se otvoriti još jedan dijaloški prozor ukoliko izaberemo tu komandu. Također pen size, debljina olovke ili pera, isto omogućava tri točkice. Ukoliko izabereme ovu komandu, ona će otvoriti dopunski dijaloški prozor, label font, commander font i sve ove ostale. Commander i label font su mogućnosti namještanja veličine slova, pisma ili u grafičkom dijelu ili u komanderskom dijelu. Kad smo otvorili screen color ili želimo mijenjati boju, vidimo da postoji osnovna paleta boja koje možemo izabrati. Također vidimo da ispod palete boja postoji i dio koji ima tri kliznika. Znači, ovo su boje, međutim, ukoliko kliknemo na zelenu, onda dobijemo pregledanu tu zelenu i tri kliznika će promijeniti položaj. Ovo je pregled boje koje smo izabrali. Izaberemo crvenu i vidimo da su se kliznici pomakli drugačije. Crna i bijela imaju kliznike red, green, blue ili crvena, zelena, plava drugačije namještena. Bijela ima sve boje maksimalne, a crna ima sve boje na nuli. Znači, skala na kliznicima je od 0 do 255. 0, a ovo je 255. Bijela boja i crna boja imaju kliznike s kojim pomičemo u lijevo ili u desno i na taj način kliznicima određujemo finije podešavanje boje. Red, green, blue. To su tri komponente svake boje. Ukoliko izaberemo plavu, imamo dvije plave, tamno plava i svjetlo plava. Vidimo koja je razlika između njih obzirom na postavljene kliznike. Ako uzmemo jedan kliznik i pomičemo ga u lijevo ili desno, mijenjamo količinu, u ovom slučaju zelene, i na taj način vidimo da se mijenja i konačan izgled. Sad smo došli do ove boje tamno-plave koja se nalazi u glavnom izborniku. Ako pomičemo, vraćamo se natrag do boje svjetlo-plave ili mijenjamo onoliko koliko nam treba da bismo dobili konačnu boju. Naš cilj je namjestiti screen color ili boju pozadine ili papira na neku plavu boju koja bi predstavljala boju neba, jer će nam se sunce crtati ne na bijeloj, nego na boji neba.
Kad smo izabrali, kliknemo OK. Vidimo u našem glavnom dijelu ili grafičkom dijelu da se ispunila boja, međutim još vidimo da je ispisana komanda set screen color i u uglatim zagradama se nalaze tri broja. Taj set screen color je komanda koju ćemo koristiti i u komanderu ili u našim programima. Znači, kad programiramo, onda nećemo namještati boje na način da kroz izbornik to radimo, nego upisujemo komandu i određujemo tri komponente završne boje, red, green, blue. U ovom slučaju red je 138, green, i zelena je 255 i blue, plava je 255. Ove tri boje daju tu svjetlo-plavu boju. Ukoliko promijenimo 138 u 50, mi smo već promijenili boju. Znači, komander je taj koji će izvesti isto što i izbornik gore, samo što se radi ovdje o programiranju. Kad smo namjestili pomoću set screen color traženu boju, ona će zamijeniti ovu postojeću, naravno onda kada kliknemo execute. Vidjeli smo da je ova nešto malo tamnija. Znači, prva boja set screen color je jedna, svjetlija, a druga boja, ako dva puta kliknemo u komanderskom dijelu gdje je povijest upisa komandi, dobijemo opet aktiviranu komandu. Ako pišemo 20, opet se promijenila boja u boju koja zapravo ima komponente red, green, blue, 20, 255, 255. Nacrtajmo sada kružnicu pomoću komande circle i upisat ćemo da je radijus kružnice 100. Kad izvedemo komandu, vidimo da je kornjača nacrtala kružnicu i kornjača se nalazi u središtu te kružnice. Pitanje je kako, na koji način možemo sada ispuniti krug, jer sunce je žuto, znači umjesto ove plave boje mi bi trebali staviti žutu boju i upotrijebiti jednu komandu koja je zadužena za to, a to je komanda fill. U editoru vidimo fill i vidimo već circle 100. Znači, ovo što smo direktno u komanderu napisali, već sam napisao u proceduri sunce. Fill će ispuniti, ali moramo odrediti boju, pa se možemo pomoću ovoga float color, jer float color je boja ispune. Znači, kad odlučili određenu boju postaviti, a ne znamo koja je kombinacija tri broja, onda se možemo pomoć namjestiti boju koju želimo i kliknuti OK. Ovdje vidimo da je set screen ili set float color 255, 255, 0. Znači, to je ova žuta boja. Pogledajmo na početku procedure sunce, nalazi se PPT, pen paint komanda koja namješta svojstva kornjače u normalan dio. Ako ne znamo što je pen paint, izaberemo, znamo kako se piše PPT, izaberemo PPT, označimo i pritisnemo tipku F1, dobit ćemo pomoć za pen paint. Tu možemo pročitati opis, primjer i poigrati se sa ovim primjerima. Znamo da možemo iz help sustava kopirati tekst. Druga komanda je clear screen i treća komanda je pen down, znači nakon PPT. Dobro je izbrisati možda, uglavnom morate sami razmisliti o tome koje sve komande ćete staviti na početku
procedure sunce. U svakom slučaju dobro je staviti set flood color, jer želimo ispuniti sunce sa žutom. Dakle, dva uvjeta postoje koja prethode fill komandi. Prekopirali smo iz editora set flood color i namjestili smo, znači, 255-255-0, to je žuta. Kad smo izvršili komandu, ovdje je ista boja, ako kliknemo na izbornik u set izborniku i izaberemo boju, vidimo da su to zapravo dvije iste boje, jer smo dva puta isto namjestili. U prvom slučaju smo kopirali iz editora, u drugom slučaju smo preko izbornika odredili tu istu boju. Jedan je uvjet da kružnica je nacrtana ili bilo koji drugi lik, a da bi se ispunila površina, kornjača mora biti unutar tog lika. Kod kružnice to je jednostavno jer se uvijek nalazi kornjača u sredini kružnice. Sad ćemo napisati komandu fill koja će vrlo jednostavno ispuniti zatvoreni lik jer se nalazimo u samom liku i namjestili smo boju. Kružnica je omeđena s kružnicom, to je sa linijom, i ona će biti granica do koje će se ispunjavati lik bojom, a da ne procuri ta ista boja van. Ako izbrišemo s clear screenom, namjestili smo ponovo prazan papir, kao što ste vidjeli, izbrisao se crtež, ali je pozadina ekrana ostala ista, plava, kako smo je namjestili izvan same procedure sunce. I sad je pitanje kako ćemo ispuniti jedan kvadrat. Kao što znamo, kvadrat ćemo nacrtati pomoću repeat komande. Upisujemo repeat 4 i otvara se odmah uglata otvorena zagrada koja je crvena, jer nam logo želi ukazati da smo počeli pisati repeat i da ne zaboravimo zatvoriti uglatu zagradu. Upišemo FD100 i RT90, jer je to kut koji se mora koristiti kada radimo kvadrat. Sjetimo se, 4 puta 90 je 360 i na taj način će kornjača svojim crtanjem pokrenimo sunce i dobit ćemo, procedura je nacrtala sunce koje ima različite veličine zraka. Što ćemo pojasniti malo bolje. Naime, sunce je kružnica koja je nacrtana sa circle. Idemo vidjeti u editor. Vidimo circle 100, vidimo fill i vidimo ovaj repeat. Na koji način repeat funkcionira? 90 puta, jer to je puni krug, 90 puta crta nakon fila, crta crte. I vidimo da je repeat od početka do zatvorene uglate zagrade. Pojasnimo što smo zapravo napravili. Naime, repeat 90 je napisan u nekoliko redaka, a ovdje vidimo da ih vraćam natrag kako bi sve stalo u jedan red. Ovakva linija je nešto dulja
i nepregledna. Naravno, unutar jednog repita mi možemo pisati još neke stvari unutar ugla tih zagrada, pa ta linija može postati prilično dugačka. Da bismo to izbjegli, jednostavno u toj liniji, u nekom mjestu, stišćemo Enter i ulazimo u novi red. Pritiskom na tipku Tab sa lijeve strane tipkovnice, koristeći Tab tipku, uvlačimo liniju nešto više kako bismo je i vizualno popravili da se lakše snalazimo u samom kodu. Sada vidimo da smo repeat liniju, repeat 90, pomakli, to jest razlomili na više redaka. U toj repeat komandi imamo pan up, fd stop, pan down, to je pomicanje iz centra prema rubu. I sve ovo će se odvijati unutar repeata i neke druge komande koje su zadužene za crtanje statičnog sunca. Naime, ovo je statično sunce. Dakle, ponovimo, pan up, fd stop, pan down će zapravo pomaknuti od centra prema gornjem rubu, prema površini sunca, konjaču, i nakon toga bi trebalo crtati liniju. Kao što vidimo, sve linije su drugačije duljine, znači ne možemo mi imati linije iste, jer onda neće biti vjerno sunce, zbog toga smo odlučili da omogućimo da nam se, zahvaljujući ovim dvijema linijama, make zraka random 50 i fd dvotočka zraka, crtaju po obodu sunca crte različite duljine. Također, make komanda nam služi da napravimo jednu varijablu koja će se zvati zraka i u koju će se postaviti broj ili ubaciti broj u tu varijablu koji se izabere zahvaljujući komandi random 50. Dakle, prvi ulazni podatak za make je naziv varijable, drugi ulazni podatak je broj koji će smisliti komanda random. U memoriji će se stvoriti neko mjesto koje se zove zraka i to je varijabla u kojoj će se staviti neki broj po izboru random komande koja ima gornju vrijednost 50. Znači ili 0, ili 10, ili 15, ili 50, ili 49. I na taj način ćemo dobiti zrake različite duljine. Kao što vidimo, svaka zraka je okrenuta za 4 stupnja, svaka sljedeća je za 4 stupnja. Vidimo različite duljine zraka. Neki put će se dogoditi da su se možda izabrali dva ista broja, pa ćemo imati dvije zrake jedna do druge iste duljine. Kada se crtaju zrake, to se radi pomoću fd komande i ona dobije kao svoj ulazni podatak onaj broj koji je zraka arhivirala i to se 90 puta ponovi, a gornja granica je broj 50. Ukoliko promijenimo to, imat ćemo zrake dulje, znači jer je gornja granica do 100. Također, valja se vratiti natrag u centar. U svakom repeatu vidimo da piše bk sum zraka 100, znači ovaj sum je zbrojeno sama vrijednost zrake i 100 radius. Ako kopiramo u komander, vidimo da je to moguće. Izvešće se i sada imamo gornju granicu 100. Izvešće se samo repeat komanda.